Za neke biljke povrtlarska sezona se bliži kraju. Paradajz, paprika, krastavac daju svoje posljednje plodove. Sezona je bila uspješna i zadovoljni smo plodovima i kvalitetom biljaka. Upravo iz tog razloga ono što želimo jeste sačuvati sjeme tih biljaka kako bi i naredna godina i sezona uzgoja bili kvalitetni. U današnjem videu ćemo govoriti o najlakšem načinu ubiranja sjemena, sušenja i čuvanja. Možda ste već čuli da postoji suho i mokro sjeme. Suho sjeme se lako uzima i tu se radi o paprici, a mokro sjeme imamo kod paradajza, krastavaca, dinja i sličnog povrća. Postoji vrlo jednostavan način za uzimanje mokrog sjemena, a i postupak čuvanja sjemena je vrlo bitan, jer trebamo osigurati optimalne uslove. Niska temperatura kao i oscilacije negativno djeluju na klijavost sjemena, a tako i vlaga. Osiguravanjem optimalnih uslova dobiti ćemo i optimalnu klijavost sjemena. S obzirom da mi imamo nekoliko različitih vrsti paradajza u plasteniku, odlučili smo ga označiti po imenu kako nam se sjeme ne bi pomiješalo. Označavanje je jedan vrlo bitan proces jer iako mislite da ćete zapamtiti gdje vam se što nalazi, nećete. Zato obavezno označite koja je vrsta kojeg povrća i gdje se nalazi. Kada se radi o ubiranju plodova za sjeme, bitno je da su svi plodovi koje želite ubrati da bi sačuvali sjeme budu veličine kakva je optimalna za tu sortu. Nakon što plod dostigne svoju optimalnu veličinu i sazori, tada je vrijeme da uberemo te plodove od kojih želimo sačuvati sjeme. Kada primijetite da je biljka upravo onakva kakva bi trebala biti, da je optimalne veličine, da je zrela, vrijeme je da ju uberete. Nemojte čekati da duže stoji jer bi mogla početi da trune. Tada sjeme neće biti kvalitetno. Kao što sam rekla, postoji i mokro i suho sjeme. Kada uzimamo mokro sjeme, postoji određeni postupak koji nam olakšava uzimanje sjemena. U ovom slučaju radi se o dinji i paradajzu. Mi smo pripremili odvojene posudice za određenu sortu. Nalijepili smo naljepnice koje ćemo sada premjestiti na posudu u koju spremamo određeno sjeme. To je vrlo bitno kako bi se kasnije mogli bolje snalaziti. Kada se radi o uzimanju sjemena iz paradajza, vrlo je jednostavno. Plod paradajza izrežete na komade i jednostavno sa kaškicom izvadite ovaj mokri i mekani dio u kojem se nalaze sjemenke. Budite oprezni da ih ne oštetite. Paradajz unutar jednog ploda ima nekoliko ovih svojevrsnih džepića u kojima se nalazi sjeme, pa ga izrežite na više komada i izvadite svo sjeme. Jedan plod paradajza u sebi može sadržavati stotine sjemenki, tako da nije potrebno da berete previše plodova kako bi zadržali sjeme. Mi imamo nekoliko različitih sorti pa smo ih oprezno odvajali da nam se ne bi pomiješale. Pazili smo sa naljepnicama gdje se koja sorta nalazi. Uzgajamo Reli, Matjas, Big Beef, Rio Grande i Karanfil. To su sve sorte paradajza jabučara, svaka ima svoj poseban okus, oblik i ono nešto što je učini drugačijom. Jedino sorta Rio Grande je nešto sitnija i jajkastog oblika, ali posebna. A kada se radi o paprici, postupak je malo drugačiji. Vrlo je jednostavno. Papriku lijepo izrežete na komade kako bi neoštećeno sačuvali sjeme. Naravno, ovaj dio mesa koji ste odvojili iskoristite u nekoj salati. Sjemenke laganim pokretima uklonite sa onog dijela gdje je peteljka i ostavite na papiru da bi se osušilo.
Također pazite da svaku sortu posebno označite kako vam se ne bi pomiješale. Ovu vrstu suhog sjemena jednostavno ostavite na odvojenim papirima da se suše negdje u hladu gdje nema sunca, jer ako ostavite na suncu moglo bi vam sjeme izgorjeti. A što se tiče uzimanja sjemena kod krastavca, također je bitno da je plod dostigao svoju optimalnu veličinu i zrelost za određenu sortu. Inače se čeka da krastavac dostigne što veću veličinu i ostavi ga se da skroz požuti kako bi se uzimalo sjeme. Ni ovaj način nije kriv, jednostavno ukoliko nemate vremena možete iskoristiti i malo manji krastavac. U ovom krastavcu sjemenke su nešto krupnije i smatra se da su dostigle punu zrelost. Kada se radi o ovom mokrom sjemenu, odvojili smo ga u ove posude i označili i sada je vrijeme da ga ostavimo najmanje 24 sata kako bi fermentiralo. Nakon procesa fermentacije ovaj dio mesnati, to jest dio iz paradajza i iz krastavca će da fermentira, to jest da se raspadne, tako da ćemo jednostavno moći da uzmemo sjeme. Uzimanje sjemena nije neki težak posao, samo je bitno sve dobro označiti kako nam se ne bi izmiješala sjemena. Sjeme paprike je spremno i ostaviti ćemo ga na sobnoj temperaturi da se suši negdje u hladu. Nakon 24 sata fermentacija je odradila svoje i vrijeme je da jednostavno kroz cjediljku isperemo ovo sjeme pod mlazom vode. Postupak je vrlo jednostavan, a odvajanje sjemena još jednostavnije. I pri ovom postupku jednostavno budite oprezni da ne izmiješate vrste sjemena. Nakon ispiranja sjeme jednostavno istresite na neku suhu maramicu ili na papir. Nakon ispiranja sjeme se također ostavlja na papiru kako bi se lijepo osušilo. Možete koristiti kuhinsku salvetu ili bilo koji drugi papir. I ovo sjeme je potrebno sušiti negdje u hladu između 3 do 7 dana. Vrlo je bitno da sjeme prije spremanja bude potpuno suho. Možete ga testirati tako što ćete ga pritisnuti. Ako puca, onda je dovoljno suho. Ako je savitljivo, tada produžite vrijeme sušenja. A nakon sušenja i utvrđivanja da je sjeme potpuno suho, vrijeme je za pakiranje. Sjeme je najbolje čuvati u papirnim vrećicama. Najveći neprijatelj mu je povećana vlaga i suviše niska temperatura. A najpogubnija kombinacija jeste visoka vlažnost, toplina i prirodna cirkulacija zraka. U takvim uslovima gubi se klijavost za nekoliko sedmica. Brza izmjena niskih i visokih temperatura također ima sličan učinak, a učestalo zamrzavanje i odmrzavanje sjemena djeluje negativno na klijavost. Sjeme je potrebno uskladištiti u prostoriji gdje je moguće održavati neku konstantnu temperaturu i vlažnost zraka. Nije ga poželjno dugotrajno čuvati u zamrzivaču na temperaturama ispod 15 stepeni. To će dovesti do inaktivacije i teško ili nikako će klijati kada ga posijemo. Vrlo često je ljudima kuhinja mjesto za čuvanje sjemena, ali ona nikako nije pogodna zbog vlage koja se stvara tokom kuhanja ili oscilacija u temperaturi. Također, treba izbjegavati i držanje u frižideru. Zbog njegovog čestog otvaranja dolazi do naglih promjena temperature i vlažnosti, kao i kondenzacije vode. Sve to negativno djeluje na sjeme. Samo ukoliko imate neki frižider gdje je konstantna temperatura i koji se često ne koristi, tada je to pogodno mjesto za čuvanje sjemena. Idealno bi bilo čuvati sjeme na umjerenoj temperaturi oko 15 stepeni uz stalnu vlažnost manju od 50%.
Kod nekih vrsta povrća sjeme se može kratkotrajno izložiti niskim temperaturama. To posebno važi za mahunarke jer se može dogoditi da ga žižak u potpunosti uništi tokom čuvanja. Kratkotrajnim zamrzavanjem uništiti će se sve forme ovog štetnika. Ukoliko i vi želite sačuvati neko svoje omiljeno sjeme ili sjeme nekih starih sorti, nadamo se da će vam ove preporuke biti od koristi. Želimo vam puno uspjeha u radu i šaljemo lijep pozdrav!